Ovako, ja nisam čovjek koji nekoga napada bez argumenata. Treba biti iskren i reći ovdje nešto u obranu DORH-a i ljudi koji rade u DORH-u. Imaju tri puta manje plaće od onih koji su zaposleni u, na primjer, Uredu Europskog javnog tužitelja. To je neodrživa situacija. Ako se to nastavi tako, nitko neće ostati raditi u hrvatskom DORH-u i USKOK-u. Da, već ih sad nema. To je broj jedan, to je ključni problem, to je preduvjet, dakle, kojeg treba riješiti, ali ova vlada očito to ne želi riješiti. A druga stvar je neovisnost u radu. Sjetite se što se dogodilo Vanji Marušić. Dakle, ovdje ima toliko problema koje vlada treba rješavati. Zato govorim, treba se dogoditi promjena vlasti, treba ljudima dati bolje materijalne uvjete, treba osigurati sredstva, jer pazite, taj DORH i taj USKOK i ta SOA mogu silne novce vratiti u hrvatski proračun borbom protiv korupcije. Nije to bacanje novaca u vjetar. Taj novac se može udvostručiti, dakle, uloženi novaca možda i puno više se može tu dobiti. Dakle, koliko mi gubimo zbog korupcije, postoje procjene Europskog parlamenta još iz 2016. godine. To su ogromni novci, to su milijarde u pitanju. A to su samo procjene, ja mislim da se radi o puno većim količinama novca. Tako da uložiti novac u DORH, uložiti u ljude, kadrovski kapacitirati, dakle, sam DORH i dati im slobodne ruke. Dakle, ne da ja prijetim ovaj i ovaj će završiti u zatvoru. To ne. Ali ako postoje dokazi, ako vi imate mail i vidite da neko dogovara se kako izigrati sustav, pa to traje, taj proces traje ne u DORH-u 6 mjeseci. Taj proces u DORH-u i sa suđenjem traje 6 mjeseci u ozbiljnim zemljama gdje imate takve dokaze. Možda je netko korumpiran, ali nemate dokaze. Mi često političari napadamo DORH i tražimo da netko bude procesuiran jer znamo da je korumpiran. Ali nije isto znati da je netko korumpiran, imati dokaze da je netko korumpiran. Ali u slučajima gdje imate čvrste dokaze, gdje imate SMS prepiske, gdje imate ovakve situacije gdje ovo vrišti od korupcije, pazite da član uprave HEP-a po diskontnoj cijeni od Pave Vujnovca, koji je gospodar energetskog sektora, ali ne više samo gospodar energetskog sektora, dobiva stan koji nitko ne može po toj cijeni kupiti u Zagrebu, pa stanite. To vrišti korupcije.